Lijepi pozdrav, dragi moji. Evo nam su u još jednom izdanju Jogalatasa. Nadam se da ste mi dobro. I pozdrav svima koji su nam se pridružili nedavno. Možda je mi danas prvi sat, možda je mi prošli bio prvi. Ustrajte, na kojem god nivou fitnessa ste počeli. Svi smo bili tamo. Nijedan početak nije lak. Ustrati treba. Pa bar 5 do 10 treninga da možete reći, evo, prošao sam onaj inicijalni dio gdje su upale, gdje su bolovi, gdje upoznaješ svoje tijelo iznova, možda si prije bio aktivan pa je prošao određen period da nisi, pa nekako vraćaš se na stari put, a možda i nikad nisi trenirao pa moraš sve naučiti isponova, i motoriku, i da tijelo funkcionira na određeni način, da bez boli nažalost ne ide, bar u samom početku, jel? I da je taj nekakav otpor koji tijelo pruža, taj jedan glasić iznutra koji jednostavno moramo utihnuti, on nas u stvari sprečava da uspijemo, da napredimo u životu. Znači, nađemo i fizičku, i mentalnu, i duhovnu snagu kroz Jogalates, zato smo ovdje zajedno, zato to zajedno radimo. I evo, ja vas podržavam na tom putu, to je kao prije svega životni put. Životni put je taj trening. Sa svime što se susrećemo u Jogalatesu i sa svim preprekama kojima se susrećemo ovdje, susrećemo se i životu. U životu, kad dođemo na neku prepreku, ako ćemo biti u grču, bit će nam još teže. Joga nas uči da upravo u teškim asanama, u teškim formama prodišemo i otključamo formu. Otključamo situaciju u životu koja je zahtjevna i teška i učinimo je lako. Eto, s time rečeno, krenimo u današnji trening, imajmo to na uvidu, imamo to na pameti, dok treniramo danas, kad će biti teško, idemo probati prodisati, jedan izdah duboki i udah koji će odbaciti sve ono što nam ne služi, taj monkey mind, taj mozak koji se uvijek pita nešto, bez pitanja, bez analiziranja, idemo u trening direktno, idemo ga odraditi najbolje što možemo i biti zahvalni na tome. Krenut ćemo od početka madraca, zagrijavanje slijedi, pozdrav suncu, udah. Izdah, ruke uz tijelo, dlanima prema nazad, gledamo ravno ispred sebe, noge ravne, pogled ravno ispred sebe, klizimo rukama prema podu. Probat stisnu dlanu u pod, a noge zadržati ravne. Ako to nije moguće, naravno, savit ćeš se u koljenima kako bi dlanove mogao pritisnuti u pod. Za početak, a s vremenom ćeš moći imati ravne noge i dlanove stisnute u pod. Za početak, ruke opustiti, ramena opustiti, vrh glave okrenut prema dole, pogled usmjeren prema koljenima, opusti se, izdulji vrat, vrat u kralježnicu, opusti ramena, izdulji kralježnicu, donjeg dijela leđa. Samo viseći dole i opuštajući se, puštajući težini da padne u prednji dio stopala. Radom na prse idemo polako prema gore, 3, 2, 1, udah. Otvaranje prema gore, dlanove spajamo iznad glave, izdah prema dole, dlanove prema nazad. Prsimo se zatežući ramena prema nazad, brada visoko, gledamo ravno ispred sebe, spuštamo se dole, dlanovi pod, savijemo se kroz koljena i idemo u downward dog. Desnom nogom nazad iskorak, lijevom kraj desnog stopala. Znači, palčevi su skupa, stopalo je kraj stopala. Pete probat stisnuti u pod. Na početku sata neće ići u pod, a već nakon par pozdrava suncu vidit ćete da će ići, jer ćemo se rastegnuti veoma brzo. Glava između ramena. I idemo na prstiće. Gore i naprijed. Ok, plank. I polako kukovima prema dole, spajamo pete, zatežemo ramena prema nazad, brada visoko gore. Udah, vraćamo se. Izdah, lijevom nogom gore prema stropu. Udah, iskorak, nogom da. Ok, povuci desnom naprijed,
i vrati se prema gore. Arkuda, ovaj drugi ćemo malo drugačije. Širina između naših stopala je određena širinom kukova. Promijenit ćemo pozdrav suncu. Šire, prsti paralelno, uda i zaključati ruke iznad glave. Kroz izdah idemo čučen, kukovima nazad i propast kroz koljena. Ne gledati u pod, već probati dići pogled ravno ispred sebe, ruke zategnuti iznad sebe također. Izdah do poda i opet gore. Udar. Izdah do poda. Čučem, dlanovi u pod. Dlanovi malo više napred, pusti težini da padne u ruke. Vidjet će da se pete počinju odizati od poda. Kako težina pada u dlanove, pete idu u zrak i na prste. U tom trenutku izbaci nogama van, surožno prema nazad. Udah. Izdah naprijed na prste i naprijed u plenu. Do poda. Otvori prsni koš. Zategni ramena prema nazad. I vrati se. Udah. Savice u korijenu. Ovdje smo super izravnali taj normalni dio. Kroz savijena koljena smo stvorili potencijal za skok prema naprijed. Idemo sunožno naprijed, ovdje skok, a možemo i na drugačiji način. Možemo 1-2, to je lakša verzija. Idemo bradu na prse gore. Ajmo, sad kad smo prošli polakše, idemo ubrzo. Udah, kroz čučen dole, izdah. Ovdje kratko zadržat, udah na mjestu, izdah do poda, udah gore, izdah do poda, stisnu dlanove u pod, nagnut se težinom na dlanove, ideš na prste, jel? Osjeti, u trenutku kad se pete počne podizat, odmah skočiš, udah, izdah naprijed, do poda, udar gore, glavom između ramena, savi se kroz koljena i odaberi kojim načinom će skočiti napred, sunožno ili jednom po jednom nogu. Brada na prsa gore, širina između stopala odgovara širini kukova, idemo udar i izdah dole. Udar na mjestu, izdah do poda, udar gore, izdah do poda, savice u koljenima stisnu dlanove u pod, idemo ili 1-2 ili sunožno nazad. Odaberi kako ćeš, koja ti je verzija lakša, petama u pod, glavom između ramena, na prste i naprijed, ramena idu naprijed, ispred dlanova, puštamo kukovima prema podu, otvori prsa, brada gore, izdah, udah nazad. Savica u koljenima, idemo naprijed, skok, brada na prsa gore, još jednom. Izdah u čučaj. Udah na mjestu, izdah do poda. Još jedan. Izdah do poda. Idemo nazad. Hop. Downward dog. Na prste i naprijed. Plank. Pa kobra. Spuštamo se dole. Otvaramo prsa. Brada gore. Udar. Odlično ekipa. Iskorak naprijed. Lijevom nogom. Prvo u zrak. A onda iskorak. Idemo se uspraviti gore. Iskorak naprijed lijevom nogom, koljeno iznad gležnje. Odguramo se kroz prste desne noge. Otvorit ću se gore i idemo u obrnutog ratnika. Ako ne znamo još tu formu, onda ide ovako. Udah gore, spavamo ruke iznad glave i desnom rukom tražim koljeno ovdje iza. I otvaram se. Pogledom prema lijevoj ruci gore. Dlanom guram prema stropu. Pazim da se ne penjem gore kroz nogu, ostajem nisko u kukovima.
Pogled prema stropu, dlanom prema stropu. Tri duboka udaha i izdaha ovdje. Obrnuti radnik. Dišemo u trbuh. Još jedan udah. I izdah naprijed. Odmorit ćemo se na koljenu ovdje. Pazi liniju koja ide kroz leđa. Ide isto i kroz nogu, jel? Desnim dlanom unutra, pod. Stisnut ovdje. Otvori se gore lijevom rukom. Dišemo dva duboka udaha i izdaha. Ostajemo kukovima nisko. Nemoj se popet guzom u zrak. Promijeni ruku. Lijevi dlan s unutarnje strane lijevog stopala. Otvoramo se desnom rukom prema gore. Udah na nos. Izdah na nos. Udah na nos. Izdah, desni dlan unutra. Iskorak naprijed. Smanjimo iskorak. Prsti u istom smjeru. Ruke na leđa. Trtica van. Trtica je zadnji kralježak. Izbaci guzom van. Prsa van, zategni ramena nazad. Brada visoko. Kao da je konopac iz našeg solarnog pleksusa negdje naprijed i neko nas polači naprijed. Vuče nas za prsa, za grudi, van. I mi idemo naprijed, ne savijajući se kroz koljena. Noge ostaju ravne i padamo dolje. Zadrži pogled, ravno ispred sebe, što dulje moguće. Svakim izdahom propadaj dublje i dublje u istezanje. Posebnu pozornost obratite na lijevo stopalo, a posebno na palac lijevog stopala. On mora biti čvrsto stisnut u pod, kako ne bi izgubili ravnotežu. Svakim izdahom padamo sve dublje i dublje u stezu. Milimetar po milimetar, padamo u stezanje. Ok, spravit se gore i iskorak naprijed. Odlično. Idemo lijevom nogom u iskorak iza, daleko iza. Spustit ću se kukovima na visinu desnog koljena. I idemo obrnuti ratnik na ovoj strani. Udah. Znači sad lijevom rukom tražim koljeno iza. Otvarajući se desnim dlanom prema gore, prema stropu. Guram dlan prema gore. Pogled prema dlanu i ajmo ovdje tri duboka udisaj i izdisaj. Još jedan na nos, udisaj. Izdisaj na nos. Idemo naprijed, odmorit se prsima na koljenu, ruke na leđa. Stišćem lijevi dlan s unutarnje strane ovdje desnog stopala, a desnom rukom se otvaram gore. I dalje kukovi su nisko, pazim da ne odem njima u zrak. Jel? Ostani nisko dole, otvori se desnom rukom prema stropu i idemo tri udisaja, izdisaj na nos. Udisaj, izdisaj. Pardon, dva. Udisaj, izdisaj. Promjena. Udisaj, otvaranje lijevom rukom, izdisaj na nos i još jedno, udisaj na nos, izdisaj na nos. Pritisak lijevog dlana unutra, idemo u iskorak naprijed, znači smanjit ćemo iskorak, prste ćemo staviti u istom smjeru i uspravit ćemo se gore. Trticom van, znači guzu ne držati ovdje zdjelicu gurnutu prema naprijed, nego izbaci zdjelicu prema van, prsa prema van, ruke na leđa, bravo visoko. Kao da nas neko povlači naprijed, krenimo naprijed, pogled visoko, bravo visoko. Desna noga zaključena u koljenu, idemo polako dole. Svakim izdisajem sve niže i niže propadamo u istezanje,
i posebnu pozornost obraćamo na palac desnog stopala, njega stišćemo u pod, čvrsto u pod. Stežemo zadnje lože, listove. Diši. Bravo, idemo naprijed. Spoj stopala, a ostat dole u dubini. Ostat dole u dubini. Stisnut ćemo dlanje u pod, a imate ravne noge. Ako ovo nije moguće, postavit ćemo nekakav komadić ovdje. Inače imamo yoga blok u klubu, ali pošto se u svojim domovima, možete koristiti bilo šta. Ako imate flašicu kao ja ovdje, jel? Svaki ima flašicu pri sebe, možete položiti recimo ruke na flašicu u ovaj položaj, ako vam toliko fali do dna, ako vam fali više, jel? Ovdje ćete se prihvatiti. Bitno je da su ruke stisnute prema dole, prema podu ili prema predmetu. Da su noge ravne, a dlanovi stisnuti prema predmetu ili prema podu. I idemo. Kroz desno koljeno propast, a lijevu nogu ostavite ravno. Znači, okrenut ću se ovdje da bolje vidite. Dlanovi su u podu ili u nekakvom predmetu ako nam treba povišenje. Propast kroz desno koljeno. A lijevu nogu ne saditi u koljenu, nju držati ravno. Pete su u podu, ne odizati slučajno se na prste, jel? Znači samo propast u koljenu, osjetit ćete istezanje u suprotnoj strani. Znači ili neki predmet naći, ako ne možete još dlanove držati čvrsto u podu, jel? Idemo promijeniti, sad ću se izravnati, odnosno zaključati desno koljeno, a propast kroz lijevo. Dlanovi dalje čvrsto u podu ili u nekom predmetu koji nam daje povišenje. Idemo mijenjati. Promijeniti, znači propast kroz desno koljeno, lijevu nogu držati ravno. Propast kroz lijevo koljeno, desnu nogu držati ravno. Sad ćemo malo pojačati ovu vježbu. Propast kroz desno koljeno, desni dlan ostaje dole u podu ili na nekom predmetu, a lijeva ruka gore. Pogled prema ruci i dišemo. Promijeni. Zaključa desno koljeno, propast kroz lijevo. Lijevi dlan u podu, desna ruka prema gore. Pogled za desnom rukom. Odlično, ovo tako dobro isteže ovdje, osjećate ovu stranu. Noge koja je ravna, super istezeni, ugodno. Na početku malo bolno, a onda baš paše. Nakon par ponavljanja. Savit ćemo se kroz koljena, izbaciti trticom van, visoko prema gore i zaokružiti taj donji dio leđa. Odgurnuti se dlanovima kroz koljena, zaključati laktove. Prsa van, ramena nazad, brada visoko. Znači ovdje. Idemo se zdraviti s unutarnje strane, stisnuti stražnicu, sklupčati se ovdje unutra. Lagano ćemo laktove pustiti prema van. To što vidite, to će nam istegnuti gornji dio leđa i lopatice, a stiskanjem zdjelice unutra zaobličemo ovaj donji dio. Idemo opet ovdje u pozu lava, kao lav, prsa van, ramena nazad, brada visoko, udah, izdah, zgrabit će se unutarnje strane, stisnuti stražnicu što će dobiti zdjelicu unutra i zaobliti donji dio leđa, pustiti laktove prema van, što će zaobliti gornji dio leđa i ramena. Brada na prsa, izdah. Udah. Prsa van, brada visoko. Izdah, unutra. Udah.
izdah. Još jednom udahni. Izdah. Ok, dragi moji, prvi dio treninga kao neki vid zagrijavanja i aktiviranja, energija tijela je gotov. Odmorite kratko, osvježite se i vraćamo se brzo. Evo nas nazad, dragi moji, nakon jedne kratke pauze idemo odmah dalje. Danas ćemo malo u jačem stilu, tako da ako ste nam se danas pridružili, šta ćemo vam sad, jel? Već smo na nekom sedmom satu i vrijeme je da malo pojačamo ovaj tempo. Odradit ćemo full body drill, takozvanu vježbu gdje odrađujemo apsolutno svaki mišić u tijelu. Radimo tri runde. Evo, najbolje da vam pokažem. Neki koji su već bili u samom doticaju sa mnom, radili sa mnom u klubu, su vjerojatno radili već ovu vježbu. Krećemo od kraja matraca. Od kraja matraca. Idemo u jedan veliki udar. Otvaramo se prema gore. Izdah dole, hodamo 1, 2, 3. Ovdje ćemo ostati 10 sekundi. Nakon 10 sekundi idemo 1, 2, 3, 4, tako do 10. Opet 10 sekundi ostajemo, idemo u downward dog, savijamo se u koljenima i guramo se prema nazad. 1, 2, 3, 4, bradom na prse, idemo gore i ponavljamo 3 puta. Ok, nije baš jednostavno, ali vježba super odrađuje cijelo tijelo i sigurno ćete osjećati postavljeno. Znači, pogledom za dlanovima gore, otvaramo se prema stropu udah, izdah idemo dole, blagi čučen, znači kukovima prema nas, gledamo ravno ispred sebe i hodamo, postavljamo dlan ispred dlana, 3, 4, znači plank i prvih 10 sekundi zadržaj. Pazimo da leđa nisu potonula unutra, nego da je trbuh stisnut, pupak gura tražnicu prema gore, 3, 2, 1, idemo, 1, 2, 3, koljena idu prema laktovima unutra, 5, 4, 3, 2, 1, i opet, stari, 10 sekundi. Prva runda je donekle lagana, kako ćemo ići dalje, bit će sve teže i teže. Polako unutra, glavom između ramena, savijamo se kroz koljena i hodamo rukama nazad, 1, 2, 3, 4, bradom na prsa, polako gore. Ajde, udar. Izdah, čučaj, kukovi nazad, dlanovi u podu. Hodamo naprijed. Gurnut se kroz prste što više naprijed, stisnut trbuh, leđe su ravne. 5, 4, 3, 2, 1, idem, 1, 2, probaj spadom koljenom doći do lakta, ne na pola puta, nego skroz koljenom do lakta. 3, 2, 1, start. 10 sekundi. Stisnu trbuh, 5, 4, 3, 2, down and down. Udar, idemo nazad. 1, 2, 3, 4, bradama, prsa, gore, još jedno. Izdah, čučaj. 1, 2, 3, 4. Gurnut se naprijed. Upravo to guranje naprijed znači da li ćemo laktom moć, da li ćemo koljenom moć do lakta ili ne. Jer ako smo ovdje, teško ćemo naprijed, ovdje lakše. 1, 2, 3. 4, 5, 6, ajde, 8, 9, 10, zadnjih 10 sekundi, pa odmor, ajmo, zdržaj, diši, stisni trbuh, stražnicu, 5,
4, 3, 2, 1, downward dog, udah, idemo nazad, 1, 2, 3, 4, i gore. Udah, izdah, ruke u stijel. Evo, runda od 3 ponavljanja, kako kome, nekome je bilo strašno, nekome i ne toliko, ovisi koliko treninga imate iza sebe. U svakom slučaju odradili smo dobro trbuh, ramena, ruke, sve. Ono na što moramo jako paziti kad zadržavamo plank, a iskoristit ću vrijeme ove pauze da vam to pokažem, je sljedeći. Ne visi, znači unutra. Kako ćeš to postići? Zdjelica ima dva položaja, zadnji tilt i prednji tilt. Stiskanjem stražnice i trbuha dovodiš zdjelicu u ovaj prednji položaj, odnosno leđa su ravna. Opuštenjem trbuha zdjelica ide prema nazad, što je njezin prirodni položaj, imat ćeš ovu blagu zakrivljenost kralježnice. U plenku nema tog zakrivljenja, nego stisnut i zravnat leđa i onda biti u plenku, jel? Pogledaj u kojoj formi su moja leđa sad. Kad si opušten i guza je vani, to nije to. Sad trpe leđa, trbuh ne radi ništa. Stisnut unutra i držat. Imaćeš bolju stabilnost zdjelice, bit će možda teže u početku, ali trud će ti se isplatiti. S vremenom će upravo ta forma koju forsiraš da bude teža, olakšati cijelu situaciju. Idemo u drugu rundu. Otresi nogama, rukama i kreni. Udar. Izdah ruke uz tijelo, čučan, kreni, dlan ispred dlana, 1, 2, 3, 4, gurnimo se naprijed, prvih 10 sekundi, stisni sad to, unutra, tako je, i diši, 5, 4, 3, 2, kreni, 1, 2, guni se kroz prste i pete, što više naprijed kako bi koljeno mogao do lakta. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Trudi se da stisneš tu sredinu, da leđa ostanu ravna. Idemo još. 3, 2, 1, downward dog. Udah, hodamo nazad. 1, 2, 3, 4, vratimo na prse, idemo gore. Udah. Izdah gore, kukovima nazad, čučan, dlan ispred dlana, 1, 2, 3, 4, gurni se napred, stisnu sredinu, idemo prvih 10 sekundi, sekundi, drugih 10. Probaj izdržati, nemoj se opustiti, nemoj se opustiti predat. 3, 2, 1, nazad, downward dog, ovdje se sad odmaraš. Ajmo, guramo se nazad rukama, 1, 2, 3, 4, bradu na prsa gore, udah, i idemo u treću rundu. Ona će nam stvarno pokazati od čega ste sačinjeni, jeste od pekmeza ili ima nešto više u vama, neki borac. Neko ko probija kroz svoje blokade, a ne odustaje pred zaprekama. Ajmo, 10 sekundi, stisnu sredinu i drži. 3, 2, 1, koljeno, 1, 2, stisni trg, bravo, idem, 5, 4, 3, 2, 1, još 10, bravo, skoro do kraja, ajmo, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, downward dog, udah, ostani ovdje, koljena na pod, dječja poza, idemo rukama uz tijelo i opustiti laktove. Kad pustim laka dole, lopatica će otići svaka na svoju stranu i na taj način ću opustiti ramena.
Daj mi 5 dubokih udisa i izdisa ovdje. Opusti ramena, odmori ramena. Full body drill, meni osobno nije naravno teško, ali znam koliko može biti nekom početniku zahtjevna vježba. Idemo dalje, stisnut ćemo naša stopala u pod, zgrabiti koljena, ovdje imamo 90 stupnjeva i ovdje ćemo stvoriti također 90 stupnjeva. Zgrabi se povrh koljene čašice i pusti se nazad dužinom ruku, brada visoko. Prsa van, ramena nazad. Prsa van, jako bitno. Ramena nazad pogotovo. Jel ćemo tim pokretom upaliti trbušni zid? Dok bi nam prsa bilo unutra, uključili bi samo leđa, jel? To je što ovdje ne želimo učiniti. Prsa van, zategni ramena nazad, što više, brada visoko. Imamo dva položaja ruka. Prvi je ovdje na podu, drugi je iza. Znači, teže je ruke imati napred, lakše ih imati ovdje podozada, jel? Dignut ćemo noge u zrak i držimo prvih 15 sekundi. Ja ću se staviti svoju štopericu ovdje da vidim koje je vrijeme i idemo još 10. Tri, dva, jedan. Unutra. Zagrliti koljena i izravnati sa taj donji dio leđa, jako bitno. Idemo opet u drugu rundu, već znamo kako idemo u formu, pravilnu formu, odlazimo kad prihvatimo koljene čašice. Pustimo se rukama i za dužinom ruku, prsa van, ramena nazad, dlanovi ispred ili iza. Ili još bolje u zrak, ajmo gore. Zategnut prstima ispred sebe, prema sebi i držimo svojih prvih 15 sekundi, odnosno drugih, po drugi put držimo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i opet unutra. Izravna taj donji dio leđa. I vratit ćemo se u istu formu, treći put, no nećemo raditi zadržaj, već ćemo iz slične forme ući u drugu vježbu, prsa van, ruke ćemo svi staviti iza ove pol, može? Prsti su smjereni prema petama, prsa van, ramena nazad. Idemo rukama, nogama gore, nešto danas mucam puno, idemo gore dole. Gore, dole, stisnu trbuh, opet prsa van i ramena nazad, nađi sredinu i radi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Opet ćemo zgrabiti koljena. Bravo, i ovdje odmaramo. Ok. Sljedeća vježba. Isto, radimo trbuh. Udisaj i ruke ćemo zaključati iznad glave, ovdje iznad glave. S tim da želim dovesti svoje lijevo koljeno unutra i spustiti ruke, ali ne da prihvate koljeno, nego da se samo spuste ispred koljena. Donji dio leđa ravan, pazi da ne propadneš ovdje unutra. Znači prsa van, koljeno unutra, što bliže prsima, dovedi ga unutra i samo spustiti ruke ispred koljena, ali nemoj zgrabiti koljeno, jel? Idemo van, desnom nogom, rukama iznad glave. Možemo iz ove forme početi, puno je lakše. Ovdje idemo udah, izdah, van. I ajmo, udah, izdah, van. 1, 2, 3,
4, 5, znači izdah van, kroz petu, gurni van, ajmo još. Ok, vraćamo unutra i promjena, idemo na drugu stranu. Počnemo lijevom nogom u zraku, rukama zaključanima iznad glave. Udah, unutra, izdah van. 1, 2, ostat što uspravni, 3, 4, 5, 6, 7, izdah, 9, 10, zgrabiti opet koljena i zravnati leđa. Prilično dobro. Skupit ćemo stopala, zgrabit svoja koljena, idemo još jednom nazad, prsa van, ramena nazad. Zgrabit ću svoje laktove i dovest ću ih u visini nosa ili visinu očiju, nikako ispod, jel? Visoko gore, rotacija cijelog torza ide u desno pa u lijevo. Pogled ide za laktove. 1, 2, 3, 4, ajmo do 20. Pazimo da ne savijamo ovdje leđa, ispršili gore, nagli se što više nazad. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gore, idemo odmah na leđa. Stavit ćemo svoje ruke ovdje, ispod trtice. Ruke ćemo staviti ovako, ispod trtice, ispod zadnjeg kralješka, ovdje namjestiti i podupreti na taj način zdjelicu i leđa. Ležimo na leđima, gornji dio leđa odvajamo od poda, znači ramena, gornji dio leđa, glavu, odvajamo od poda. Donji dio leđa ostaje čvrsto pritisnut u spod, idemo polako dolje. Udah, prije nek što pete dotaknu pod, izdah gore, ajmo. Tijelo slobodno malo ovdje podrhtava, to je skroz normalno. Idemo dole, udah, izdah gore, još. Kad noge idu dole, mi stišćemo donji dio leđa u pod i udišemo, udah. Izdah gore, još pet. Izdah gore. Tri. Dva. Jedan. Zgrabit koljena i odmorit malo. Dok odmaramo, idemo kružno, ovako zgrabit ćemo dlanovima svoja koljena i kružno rotiramo, masiramo donji dio leđa, krenimo u smjeru kaznike na satu. Drugom smjeru. Odlično. I krenimo u sljedeću vježbu. Za početak, lijevo stopalo na podu, a desni gležen na lijevom koljenu. Ruke ćemo otvoriti sa strane i podići lopatice od poda. Znači, kao i prijašnjoj vježbi kad sam vam rekao, ostavite donji dio leđa na podu, a odvojite se prsima i glavom od poda, upravo ćemo to ovdje učiniti. Samo ćemo otvoriti ruke sa strane, dlanovi stisnuti u pod. Idemo gore. Lijeva noga je gore, s tim da je desni gležanj ovdje zakačen za lijevo koljeno. Odvojeni smo lopaticama, ramenima od poda. Idemo isto, unutra. Spuštati petom prema podu, udah, izdah gore. 1, 2, dosta izazovna vježba za početnika. Predlažem da napravite manje ponavljanja i na taj način imate svoju digresiju vježbe. Ajmo još. Ako je baš preteška za početnike,
radite kao prethodnu vježbu. Sa obje noge, sunožno, bez ove na koljenu. Tri. Udah dole. Još jedan. Idemo odmah promijeniti dok smo u zraku, bez odmora između. Otvorene ruke sa strane, kreni dole, udah. I izdah gore, jedan. Radimo 7 komada na svakoj strani, 2. 3. 4. Udah dole, peta ide skoro do poda, ali ne dotiče pod. 6. 7. Zgrabit ćemo svoja koljena i idemo se postaviti gore opet u ovu sjedeću formu, gdje ćemo izravnati taj donji dio leđa. Odlično. Vrijeme za vježbe koje će nam pomoći učvrstiti i osnažiti taj donji dio leđa. Idemo u njih. Znači, leći ćemo se na trbuh i počet ćemo da malo zagrijemo taj donji dio leđa. Već jesmo, ali nikad dosta opreznosti. Stisnut ćemo dlanove uz ramena i prsa, laktove stisnut uz tijelo, unutra. Idemo gore, na pola puta. Ne skroz gore u kobru, nego ovdje na pola puta. Idemo pogledom preko lijevog ramena, izdah, udah, u sredinu. Izdah preko desnog ramena, udah u sredinu. Ajmo. Izdah preko lijevog ramena, udah u sredinu. Izdah preko desnog ramena, udah u sredinu. I dole. Još jedno. Laktovi uz tijelo. Udah gore, na pola puta. Izdah preko lijevog ramena, udah u sredinu. Izdah preko desnog ramena, udah u sredinu. Pa još. Odlično. Sad kad smo zagrijali sredinu, možemo nastaviti dalje. Izdužit ću svoje ruke ovdje. Izdužit ću svoje ruke ovdje. Imat ću 4 različite forme. Pokazat ću vam forme prvo, pa onda ćete ih i vi zajedno sa mnom ponoviti. Prva forma je podizanje ruku i nogu gore u zrak. Šake su stisnute, palčevi usmjereni prema gore. 10 sekundi ovdje. 10 sekundi kao krila, 10 sekundi laktovi uz rebra, šake uz ramena i 10 sekundi ruke uz bokove. Pripremi, stisni šake i stisni palčeve prema gore i idemo u svaku od formi po 10 sekundi. Udah gore, prvih 10, 9, 8, 7, ajde, 6. 5, 4, 3, 2, 1, otvori krila, idemo dalje, držimo, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sljedeća forma je šake uz ramena, a laktove uz rebra, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jedan, šake uz bokove, stisni ih čvrsto uz bokove, zategni ramenima nazad, spoji lopatice, brada visoko, idemo još. 5, 4, 3, 2, 1, stisnimo naše dlanove uz ramena, laktove uz tijelo, izvuci se skroz gore u kobru ovog puta. I završi u dječjoj pozi. Idemo u dječju pozu. I stegni ovdje rukama napred, daleko napred.
pravo društvo. Idemo gore na sve četiri, stisnut ćemo nožnim prstima u pod, krenu stražnicom prema petama kao da ćemo sjesti u dječju pozu, a izravnat noge. Glavom između ramena i hodaj napred. 1, 2, 3, 4. Bradom na prsta, povuci se gore polako. 3, 2, 1. Idemo zajedno, udah. Izdah, ruke uz tijelo ovdje. Wow, to je bilo odlično. Svidila mi se energija danas. Napravili smo jako dobar posao u jako kratkom vremenu. Nadam se da ste zadovoljni i krenimo zajedno kao i svaki put u naš dio opuštenja i meditacije za kraj. Evo me uskoro s vama. Evo nas je na zadnjem dijelu. Neki vole reći moj najdraži dio, jel? Najljepše je na kraju, zasluženo, definitivno, se opustiti. A najljepše je to odraditi nakon joge. Znači, meditaciju ne morate povezivati sa jogom. Možete uraditi ujutro, čim se probudite, kako bi fokusirali svoj um na dnevne zadatke ili jednostavno maknuli dnevne zadatke s uma kako bi imali slobodan um da imate možda nekakav kreativni dan. U svakom slučaju, meditacija je odlična stvar za zdravlje duha i tijela i za kompletnu harmoniju. I ja volim raditi poslije joge jer nam je nekako i sama energija sada, poslije joga latnica, jer nam je sama energija nekako izbalansirana samom vježbom, pa je sada puno lakše nekako utonuti u samu tehniku disanja. Za početak smjestimo se udobno u položaj koji vam odgovara. Preporučio sam već u zadnjih par satova kakvi su to položaj. Ponovit ću još jednom da je najbitnije u stvari da je kralježnica vertikalna, jel? Tako da bilo koji položaj sjedenja koji u nekakvoj krajnosti nekoga kome je ovdje neudobno može uključivati i stolicu, ali nikako naslon gdje se naslanjamo iza, nego opet sjedimo samo na stolici i ne koristimo naslon. A onaj najzadnji model, jel, bi bio ležeći, gdje ležimo na leđima, opuštamo se i otvaramo dlanove, jel, i odlazimo u takozvani surrender pose ili pozu predaje, koja je dobra, ali nužno vodi ka uspavljivanju tijela, jel. Tako da idemo u taj probat u tom nekakvom vertikalnom položaju, što radi kralježnice, bradom visoko, jer upravo ovdje možemo pustiti utrobu da prirodno ide van. Unutarnji organi kao što su jetra, bubrezi, želodac, crijeva, svi moraju imati svoje mjesto unutra. Prilikom stresa stišćemo se upravo u ovom dijelu i krv koja treba biti ovdje odlazi u ruke, u glavu i u noge. Jel? Cilj meditacije, bar početak, prvih 5 minuta je vraćanje krvi iz ruku, glave i nogu, natrag u centar, natrag u trbu gdje rastemo i otvaranje tog prostora kao balona koju dišemo i širimo trbuh, tako da svaki organ nađe svoje mjesto i opskrbi se novom krvlju i energijom i na taj način potičemo da iz našeg centra opet rastemo, jel? Da svaki organ radi na 100%. Idemo dakle opustiti se za početak, zatvoriti oči i skenirati malo tijelo, počevši od vrha glave, opustimo sam vrh glave ili tijeme i nastavljamo korak po korak niže. Spuštamo se prema čelu i provjeravamo čelo, da li ima kakvih napetosti ovdje i opuštamo samo čelo. Opuštamo sve napetosti u predjelu čela i spuštamo se do očiju, promatrajući lijevo pa desno oko. Opuštamo
spuštamo se u predjelu lijevog i desnog uha. Također postajemo svjesni tog prostora. Prelazimo na nos i gornju usnicu. Gornju usnicu. Opusti se u tom predjelu. Opusti obraze i čeljust. Opuštamo bradu i stavljamo vrh jezika na nepce. Opuštamo jezik i grlo. Nastavljamo opuštanjem cijelog vrata i ramena. Puštamo ramena da prirodno padnu prema dolje. I opuštamo prsni koš. Naime, u ovom trenutku želim da vaš dah dođe skroz iz trbuha. Trbuh je kao cilindar, kao nekakav balon koji se napuhuje i širi u svim smjerovima. Prema naprijed sa strane i prema nazad, prema donjem dijelu leđa i bubrezima. Tako da u ovom trenutku želim da stavite jednu ruku na prsa, a jednu na trbuh. I provjerite da se vaša ruka na trbuhu miče prema van, dok ruka na prsima miruje. Idemo učiniti naš dah što lakšim, što mirnijim. Jednoliki, bez pauze između udaha i izdaha. Jednom kad ste uspostavili disanje na trbuh i sigurni ste da ne pomičete gornji dio prsnog koša pri udisaju, nego udisaj dolazi kompletno iz trbuha, ostavite jednu ruku na trbuhu, a drugu stavite na leđa. Idemo probati gurnut dah i naprijed istovremeno i prema nazad, prema kralježnici. Osjetit ćemo puno veći pomak naprijed nego nazad. A mali pomak osjećamo i nazad. Gurajući naš dah prema nazad, prema kralježnici. Stimuliramo organe koji su iza. Kao što su bubrezi. A u nastavku stavljamo ruke na bokove. Prostor između kukova, završetka kukova i početka rebara ovdje, bočno, ne naprijed, nego bočno, stavimo ruke na bokove, je prostor gdje se nalazi s desne strane jetra, a s lijeve strane slezena. Udahnemo sad istovremeno i naprijed, i sa strane, i prema nazad. Šireći se skroz u krug, ruke su na bokovima, gurnimo zrak prema jetri s desne strane, prema slezeni s lijeve strane. Kako se osjećate kad udišete prema desne strani gdje je jetra?
Kakve emocije prolaze kroz vaše tijelo kad udišete na lijevu stranu? Da li su emocije jednake? Osjećate li napetost kad udišete prema jetri? Ili slabost kad udišete prema stazeni? Ili su emocije mirne i normalne? Što god osjećali, prilikom sljedećeg izdaha, izdahnite napetost van i ponovo udahnite u to mjesto. Sljedeće, obratite pozornost da li dah ulazi jednakomjerno u sva mjesta, da li jednako osjećate ulazak daha u desnu stranu, ovdje prema rebrima s bočne strane, i da li jednako tako možete udahnuti u lijevu stranu, u prostor između kuka i početka rebra s bočne strane. Ako se jedan od ta dva prostora čini mrtvim ili tupim, kao da ga ne osvješćujete, kao da ga ne osjećate, i dalje nastojite gurnuti zrak u taj dio, ali bez napinjanja tijela, opušteno, kad je potrebno i po par mjeseci da bi osoba mogla, bez napinjenja, opušteno i osviješteno disati s jetrom, disati sa slazenom. Upravo su mnoge emocije nabijene tamo i otvaranje tih mjesta može otvoriti stare emocije, stvari gurnute pod tepih, što nije uvijek lak proces. Disanje na trbuh, napred sa strane i prema bubrezima, aktivirat će energije naših unutarnjih organa, koje su povezane različitim emocijama, gurnutima pod tepih, i vremeno donijeti oslobođenje tih emocija. Oslobođenje tih emocija, otpuštanje tih starih obrazaca, dovodi do iscjeljenja. Pustite svoj dah. Učinite svoj dah što mekšim i što duljim. Produljivanje trajanja udaha i izdaha daje veći fokus i mirnoću koja nam je potrebna da možemo aktivirati to bočno disanje i disanje sa leđima. Mnogi su već savladali kroz satove abdominalno disanje prednjim dijelom trbuha, no sad je vrijeme aktivirati bočne i zadnje strane. Podržavam vas da nastavite s ovim koliko god vam je potrebno i koliko god želite. Ovo
ovako disanje možete prakticirati 24 sata dnevno. I u slobodno vrijeme obratite pozornost kojim uzorkom dišete, ovisno o emocijama koje vam dolaze u život, jel? Od događajima koji se događaju oko vas, vidjet ćete da će se uzorak disanja mijenjati. Vi ga upravo pokušavajte održavati ovakvim cijelo vrijeme i cijelo vrijeme ćete biti fokusirani, moći ćete razumjeti emocije koje vam dolaze i moći ćete bolje razumjeti ljude koje vam dolaze u život. Nastavite ovim disanjem koliko vam odgovara danas. Ja vas ovdje napuštam, želim vam ugodan dan, vidimo se sljedeći put. Namaste.